Hrvatska reprezentativka u streljaštvu Snježana Pejčić, osvajačica brončane medalje na olimpijskim igrama u Pekingu 2008. nova je zaposlenica Oružanih snaga RH. Potpisala je naime dvojni ugovor s Ministarstvom obrane o dragovoljnom služenju vojnog roka te o službi u Oružanim snagama u statusu djelatnog vojnika. Njen se prijam u djelatnu vojnu službu temelji na sporazumu o suradnji, unapređenju i razvoju športa u Hrvatskoj između Ministarstva obrane i Hrvatskog olimpijskog odbora iz rujna prošle godine, koji je, kako je istaknuo ministar Davor Božinović, na dobrobit i ministarstva i vrhunskih sportaša. Ovim ugovorom i time što će postati djelatna vojna osoba, stvorili su se preduvjeti da Snježana Pejčić se u potpunosti osvrne onome što najbolje zna, a to je baviti se sportom, baviti se streljaštvom. Ministarstvo obrane pokazalo je senzibilitet prema čovjeku te afinitet prema sportašima koji su zadužili Hrvatsku svojim sportskim rezultatima, što Snježana Pejčić u svakom slučaju jest. Između ostaloga istaknuje Josip Čop, poželjevši joj i uspjeh na olimpijskim igrama u Londonu 2012. Evo, ja bih se kratko htjela samo zahvaliti na povjerenju koje mi je Ministarstvo Oružanih snaga ukazalo i ja se nadam, trudit ću se opravdati tu čast dalje svojim sportskim nastupima i nadam se uspjesima. Hvala.